Na jučerašnjoj sjednici Skupštine ponovno se raspravljalo o onim podzemnim, famoznim podzemnim spremnicima u centru grada. Njih smo već trebali zapravo dobiti, no sve kasnije vidjeli smo prošle godine poništena ona cijela procedura, pa se krenulo u novu javnu nabavu i evo sad je opet odlučeno, dobro tome detaljno se nije o tome baš odlučivalo, opet je odlučeno da će jedna tvrtka koja je prošli put pobijedila na natječaju pa nije imala one certifikate, da će raditi te podzemne spremnike. Ta tvrtka je donirala onaj jedan set tih spremnika u Masarikovo i trebalo je biti više tih doniranih setova u sklopu pilot projekta, no nije bilo. Evo, opet će ta tvrtka to raditi, no cijela priča kasni. Evo, o čemu se tu radi, kako vi to komentirate? Pa ja bih rekao da je ta cijela priča prilično mutna. Osim što to uopće nije pravi dio onoga što bi mi očekivali da se u gospodarenju otpadom radi, jer gospodarenje otpadom je jedan veliki sustav kojemu se mora sustavno prići. A mi ovdje imamo šta? Imamo prilično suženo rješenje na jedan podskup tog sustava, to je odvojeno prikupljanje, koje je definirano odlukom kao podzemni spremnici, gdje su zatvorena vrata drugim rješenjima, koja su definitivno jeftinija, pogotovo u uvjetima kad možete očekivati razne instalacije neucrtane, dakle pod zemljom kad počne kopati. Uglavnom, gradonačelnik je odlukom to usmjerio u podzemne spremnike. Time je bitno suzio tržišnu utakmicu i kao što vidimo javlja se jedna ili eventualno dvije tvrtke. Ne? I tako je, druga uopće se ne bavi, ono, ne može se uopće na njezinim stranicama koja se javila naći da se bave podzemne spremnice. Vjerojatno je to organizirano. Ne? Vjerojatno je to organizirano, mi o tome ne znamo, ali ono što mi možemo zaključiti, mi koji poznamo taj sektor, da Zagreb neće dobiti ono što je potrebno. Dakle, ovi spremnici koji osim toga kasne debelo, a jeste čuli što o boksevima, o drugim dijelovima grada. Dakle, što je s boksevima? O tom se jako puno pričalo, evo, gotovo da se ne ugrađuju. Cijeli sustav prikupljanja otpadom, jer ovdje je samo o tome riječ, je i on je zapostavljen. Plave vrećice kao takve tek malo funkcioniraju i to u sustavima gdje su individualizirana kućanstva, a ovo gdje je zajedničko, gdje su te kante otvorene javnosti, tu ja bih se usudio reći uopće ne funkcioniraju. Ja sam vidio u svom kvartu, dakle, kad vodim djecu u vrtić ili idem u dućan, dakle, ti veći kontejner ili skup kontejnera za miješani komunalni otpad, gotovo da se ne mogu naći plave zege vrećice, ali ako jesu plave, neko je već spominjao da se po ovim dućanima, shopping centrima puno običnih vrećica za smeće, ali plavih prodaje. Dakle, ljudi kupuju plave, ne ZG, nego plave vrećice i onda fingiraju, ubacajući smeće kao da su te plave, a nisu plave. A gradonačelnik s druge strane spominje 80% Zagrepčana da redovito kupuje, dakle redovito plave ZG vrećice. Ja mislim da je tih 80% gradonačelnik uhvatio neku lokaciju, dakle gradsku, u najbolje vrijeme, jer da se razumijemo, ja ne vjerujem da su ljudi, da su građani zli, da ne žele poštivati neka pravila. Međutim, pred ljude danas se moraju postavljati pravila koje imaju smisla. Je li ima smisla skupljati otpad u plave vrećice koje kupujete ako vrijedi, ako postoji kaotično stanje u prikupljanju, ako to ne poštuje većina? Nema smisla. Osim toga, je li ima smisla nešto odvojeno prikupljati ako nema osnovne infrastrukture gdje bi to išlo? Dakle, nema smisla. Dakle, grad Zagreb, nevjerojatno je da 2 godine je prošlo, nije se pomaknuo s mjesta. I to od ljudi vođen koji su inače bili stručnjaci za održivi razvoj. Na tome su izbore dobili, oni možemo reći. Dakle, zeleno ovo, zeleno ono, to su sve floskule u njihovim glavama i njihovim jezicima. Od toga nema ništa, to je žalosno. Međutim, žalosno što onda neki građani shvate da to je valjda nemoguće, da je to nepraktično, ali to nije istina. Danas postoje praktična rješenja, neki gradovi odvojno prikupljaju biorazgradivi otpad i od toga rade ekološki kompost, proizvedu u roku od manje od 2 mjeseca i to plasiraju u bilo koju ekološku proizvodnju. Zagreb se hrva jednako kao što se hrvao sa tim odvojeno prikupljenim bio otpadom prvoga dana. Prema tome, pomak u ovoj gradskoj upravi nakon 2 godine nula. Dakle, plave vrećice nisu pomak.
Spominjalo se i zatvaranje Jakuševca, znači u biti to je bilo obećanje u kampanji platforme Možemo i gradonačelnika Tomaševića da će zatvoriti Jakuševac u mandatu. Sada je sam priznao da nema šanse da se to dogodi. Pa to ja sad mislim da je to bila jednako tako floskula, dakle varka, manipulacija, oni na to ozbiljno nisu mislili. Dakle, Jakuševac se može zatvoriti u roku od jednog mandata, ako se sustavno radi. Oni od prvog dana nisu pokazali sustavnost, a nema ga niti danas na pola mandata. Pri tome na ovaj način ni govora. Dakle, gospodarenje otpadom u gradu Zagrebu ostaje na istoj razini, skupi u kante i baci na odlagalište. Dakle, to je primitivan način postupanja s otpadom kojim je, nažalost, Zagreb itekako privržen. Ono što se može i treba napraviti s otpadom, to je reciklaža, bilo kompostiranje, bilo ove suhe reciklabilne tvari, to se nije pomaknulo s one pozicije koja je bila 2021. Nažalost. Da se vratimo samo na ove podzemne spremnike, dakle, utvrdili smo i išlo se samo na to rješenje. Recimo, Renato Petek je predlagao te neke polupodzemne spremnike po uzoru na Sisak, gdje zapravo jedan kamion dođe i to cijelu tu konstrukciju, zapravo taj kontejner podigne. Vidjeli smo snimke, u biti pokazivaju snimke, digne jedan kamion dođe, digne to, ubaci u kamion i to je to. Dakle, ne moraju ni više radnika biti, ni ovo što smo vidjeli, pak snimke iz Masarikove gdje je 5-6 radnika, dva kamiona da bi ispraznilo jedan spremnik. Da, ono je tragikomično bilo za vidjeti. Naravno, vjerujem da se oni mogu izvještiti, ali još uvijek je to jako puno vozila, jako puno ljudi koji su u to uključeni. Dakle, ali za šta? Za koji rezultat? On je jučer spominjao, govorim o gradonačelniku, da su oni to vidjeli u Ljubljani. Oni su vidjeli u Ljubljani nešto što sad hoće kopirati. I ja sam mu jučer lijepo rekao da nije to ono što je zagarantiralo ljubljanski uspjeh u gospodarenju otpadom, ako o tome možemo govoriti, jer se od toga može puno bolje, nego nešto drugo, cjeloviti pristup. Dakle, centri za ponovnu uporabu koji već dugo tamo postoje i to da oni ne robuju time kome će predati biorazgradivi otpad ili kamo sa reciklabilnim tvarima. Dakle, za to se mora naći mjesto kamo s tim. Ako nemate tu infrastrukturu, onda čime se vi bavite? Dakle, vi naprosto vrtite se u krug, lovite vlastiti rep, ja ne znam šta, ali na račun građana. Jer zastoj u razvoju sustava košta. Danas se plaća poticajna naknada sve više, dakle 200 kuna po toni, međutim sutra već možemo govoriti o velikoj cijeni ugljika u sjeni, zato što loše postupanje sa svim biorazgradivim u smislu njegovo odlaganje umjesto nešto drugo generira velike emisije CO2, dakle preko metana, što u svakom slučaju treba izbjeći. Mi to ne radimo. E, sad to pitanje je to infrastruktura, dakle prije je bilo taj plan da se gradi kompostana u Novskoj, da se sortirnica gradi na Žitnjaku, centar za gospodarenje pak u Resniku, onda je gradonačelnik Tomašević sad evo prije jedno mjesec dana prelomio da će se sve graditi u Resniku jer navodno Europska unija ne želi financirati više manjih stvari nego želi da je to sve na okupu, no neko izgleda gradonačelnik baš i ne zna što će se graditi, gdje će se graditi, s kojim novcem će se graditi. Evo, što vi o tome znate ili kako to komentirate? Pa ja znam to da on nema niti znanja, niti odlučnosti, nema ni hrabrosti da bilo što napravi. Ja znam i to da je postojala građevinska dozvola za sortirnicu kapaciteta 9 tona po satu, koja se mogla izgraditi u manje 6 mjeseci jer radi se isključivo o opremi i smještenoj u području SOC-a, takozvanog servisno-operativnog centra, dakle na izvrsnoj lokaciji, blizu dakle, svih tih posuda u kojoj se odvojeno prikupljeni otpad skuplja, dakle govorimo o plastici i papiru. Sa tim kapacitetom je on mogao u kratko vrijeme, dakle kako ga sagraditi, pa sam ga sagradi putem javnog natječaja i onda čeka, vreba prvu priliku da to financira iz europskih projekata, zato što novaca za to ima. Dakle, sam sagradi, to je otprilike najmanje 3 puta jeftinije od onoga što je klijentelistički sustav, dakle, to su projektanti, ovi dobavljači koji grade centre po Hrvatskoj, planira za Resnik, koji je procijenjen na 300-400 milijuna kuna, tada bio danas ko zna koliko, dakle, nekakva automatizirana sortirnica koja se može dobaviti valjda samo iz zapadne Europe, nego bi to bila sortirnica koja u kratko vrijeme se ugradi, instalira i
počinje od odvojeno prikupljene plastike umjesto troška koji je danas preko 230-40 eura po toni stvarati neki prihod. Ne? Papir i više. Ne? Prema tome, on to nije imao hrabrosti napraviti iz ne znam kojih razloga. Imao je cijenu nešto, da je to bila presvubo, predimenzionirano. On je stalno bio zarobljen idejom nastavka ovih velikih projekata koje je pripremao bivši pokojni gradonačelnik Bandić, koji su bili zacrtani u financiranju EU projekata, koji su dobivali, to jest mijenjali se značajno jer već 2-3 godine postoji jasan signal iz EU da nema financiranja opreme koja obrađuje miješani komunalni otpad, nego odvojeno prikupljen. Zato su se oni za čas orijentirali na takozvanu automatsku sortirnicu, ekstremno skupu. Ne. On, sve to je on mogao znati, ja sam mislio da on to zna, čak sam mu dobronamjerno išao ukazati i pomoći jer je to u interesu grada. Nažalost, to bi bilo u interesu njegove političke opcije, ali on ima daleko više bojazni, on nema sigurnosti i on se uzda u to da će ministar tada Ćorić, pa onda Filipović, da će oni njemu pomoći, da eto, oni su suradljivi ovako i onako, ali od toga ništa. Hvala vam puno. Hvala vama.